Koliko bi? Pa izmjerili smo čekali, ja Nema veze, ali hoću da se izmjerim. Ne, ajde, ja ću sve. I uzeli smo metar i mjerili. Ja ću Koliko sve ima metar slušati. inča? Znači, slušaj me. Ajde. Ti putuješ brzinom svjetlosti 20 godina. Koliko ćemo mi ostali ovdje biti stariji ili recimo mlađi, na primjer, od tebe? Sad, to mi odgovori. Pa ništa puno mlađi. Ali Vama ovdje sretni. godine događaju normalno isto kako jesu, a meni će se tam događati godine nevjerojatno. Ja sad sam ja jedni pogodio 3:0. A da li to govoriš da ide uvijek ovako ili ovako? Ovo ni Einstein ne bi razumio. Jedni sam ja pogodio 3:0. U vakuumu. Da, u vakuumu. Vakuum donje.